Diploma knjižničara uz najmanje 5 godina radnog iskustva u struci i aktivno znanje barem jednog od stranih jezika uvjeti su za izuzetno primamljivu poziciju ravnatelja dubrovačkih knjižnica. Vesna Čučić tu dužnost obnaša već duži niz godina tijekom kojih je bilo i boljih i lošijih dana. Nadam se da je sad se otvorila neka mogućnost drukčija, nova, bolja. Tako da se nadam da će onaj ko dolazi u sljedećem mandatu da će imati i nekako bolje perspektive. Na novi natječaj Čučić se ne namjerava javiti. Ne više, mislim da je vrijeme za zaključiti. Dubrovačke knjižnice su u najmu koji je prilično visok i još uvijek nema kvalitetnog rješenja. Riječ je o dugotrajnom i zahtjevnom projektu i određenoj strategiji gdje mi moramo zapravo zauzeti stav na koji način ćemo pokušati riješiti te stvari koje se desetljećima zapravo ne rješavaju. Suradnja s dosadašnjom ravnateljicom bila je više nego kvalitetna, pa je takva i poruka za kraj. I ja se naravno gospođi Čuči zahvaljujem na njezinom dosadašnjem radu i svim projektima koje zajedno sa svojih 42 djelatnika realizirala, jer knjižnice su važna gradska institucija i mi ćemo je naravno i u buduće tretirati kao takvu.